Nakon dana u kome je bilo uglavnom sunčano vreme sa jakim mrazem, sutra u subotu prema prognozi bit će također jak mraz i magla. Tokom sutrašnjeg dana bit će suvo sa sumaglicom kroz koju će se probijati zubato sunce. U oblastima sa više sunca sledi porast dnevne temperature, a u predelima sa dužom maglom ostaje hladno. U nedelju će biti sunčanije, tvrde prognostičari, sa malo slabijim jutarnjim mrazem i daljim porastom temperature vazduha.